pokriva sve. Ova konferencija za tisak je sukladno interesu javnosti. Znači, noćas je u kolima hitne medicinske pomoći u pratnji policije dovedena muška osoba 56 godina sa suženom svijesti. Pacijent je obrađen u našem objedinjenom hitnom bolničkom prijemu. Nakon toga premješten u našu jedinicu intenzivne skrbi gdje je napravljena dalja dijagnostika i liječenje. Pacijent je sada, mogu reći, stabilno, trenutno nije životno ugrožen i znači to je onaj dio što možemo reći o njegovom zdravstvenom stanju. Evo.